Dok mnogi blagdane provedu u društvu najmilijih i u toplim domovima, dubrovački vatrogasci, policajci i hitno medicinsko osoblje te dane provedu na radnom mjestu. Kao dežurne službe, građanima su na raspolaganju 24 sata te brinu za sigurnost i zdravlje. Kažu, iz svega se uvijek trude izvući ono najbolje. Nama je to uobičajeno, s tim da se mi već pripremimo ranije psihički da će biti malo više obimnije posla i samim tim se drugačije odnosimo nego u normalno vrijeme. Slavljenički, isto Božić koji ostali, organizirali smo se, doduše malo više mjere poštivamo i tako, ali onaj, super je. Naučili smo već 20 i kusur godina radimo, tako da ništa nam nije neobično. Iako je ova protekla godina za sobom donijela niz negativnih stvari, iz naših dežurnih službi kažu kako nikada nije bilo mirnije. Iz vatrogasaca i policije objašnjavaju kako su imali tek nekih sitnih intervencija, te da je njihov broj, naspram prošlogodišnjeg, zanemariv. Inače, u ovo doba godine puno više posla, puno više dojava, puno više događanja na terenu. Međutim, ova korona je donijela i to da se narod, uglavnom, manje kreće, manje se druži, samim tim i manje ima posla za policiju. A mirniji su zato što je manje turista, manje svega, zatvoreni su kafići, ne vozi se, ne luduje se, ono, za očekivati. Pa vidite, i očekivano je, ljudi su zbog ove poznate situacije više po kućama, stanje na cesti je vjerojatno isto mirnije, tako da nema ni prometnih nesreća. Sve skupa je nekako mirnije, tako da eto, manje broj intervencija. Iako i hitna medicinska služba bilježi znatan pad intervencija u blagdanskom razdoblju, danas kod njih ipak nešto užurbanije. Današnji dan je malo zahtjevniji. Bilo je 9 intervencija kroz jutro pa do malo prije, što je nešto više nego je uobičajeno. Vjerovatno zato što smo mi trenutno jedina služba koja redovno radi, naravno, uz opću bolnicu Dubrovnik, pošto obiteljski liječnici i dom zdravlja ne radi preko blagdana. Sugovornici ističu kako u više od jednog desetljeća radnog iskustva nikada nisu doživjeli manji broj intervencija te mirnije blagdansko ozračje. Iako je godina svima bila teška, nadaju se, kako kažu, da će i u sljedećem razdoblju ostati ovako mirno.